upozoravamo na prvom mjestu na dugotrajnost u rješavanju zahtjeva. Neki podnositelji zahtjeva nisu zaprimili odgovor ni godinu dana nakon podnošenja zahtjeva. Ja vas podsjećam, riječ je o ljudima stradalim između 1991. i 1995. Riječ je o zakonu koji je zakasnio. Riječ je o žrtvama koje čekaju već jako dugo i bilo kakvo daljnje odlaganje njima je dodatni problem. Riječ je o starijim osobama i mnogi od njih su među vremenu preminuli. Tako da nam se čini vrlo važno ubrzati postupak, jer je dugotrajnost nešto što kod žrtava izaziva sumnju, razočarenje, ljutnju, ali i ogorčenost što se njihov status ni nakon više od 30 godina ne rješava. Drugi problem na koji želimo upozoriti je potraživanje naknade dokumentacije i ispitivanje dodatnih svjedoka. Ta dodatna svjedočanstva su nešto što same žrtve koje su bile zatvorene u nekom od zatvora, pritvora ili logora moraju tražiti i neretko je nemoguće pronaći neku osobu s kojom su bili u logoru. I osobama je to stvarno ponovo proživljavanje traume, podsjećanje na fizičke i na mentalne povrede i ponovo izazivanje emotivne patnje. Stvarno težak je ovaj problem posebno u području Vukovarsko-srijemske županije i grada Vukovara. Barem je nama baš o tom problemu govorilo jako puno ljudi koji su bili zatočeni u nekom od logora i od njih se traži dodatna svjedočenja i dodatna dokumentacija. Treći problem na koji želimo upozoriti je nepriznavanje medicinske i druge dokumentacije izdane od nadležnih tijela susjednih i drugih zemalja. Ono što prijeti je moguća indirektna diskriminacija, jer u primjeni ovog zakona sve žrtve, bez obzira na njihovu nacionalnost, etničku pripadnost, trebaju biti jednaki. I kada se vodila javna rasprava o zakonu, organizacije civilnog društva upozorile smo da će ovakvo sužavanje priznate dokumentacije biti problem, jer je vrlo važno da se priznaje dokumentacija iz susjednih zemalja. Zakonodavac to nije prepoznao i vidimo s tim povezane probleme. To je poseban problem za velik broj podnositelja koji su bili u izbjegličkoj koloni nakon vojno-redarstvene operacije Oluja i za sve operacije koje su uključivale zbjegove u kojima su ljudi izašli iz Republike Hrvatske, što znači da su zapravo zatražili dokumentaciju od bolnica, ambulanti ili ustanova u susjednim zemljama. Ta se dokumentacija ne priznaje. Četvrti veliki problem tiče se jedne velike grupe za koju će javnost sigurno imati veliko razumijevanje, to su djeca ubijenih i nestalih. Ne priznaje se status djece ubijenih i nestalih. Zakon je zapravo u pripremi rađen prema drugim zakonima koji reguliraju prava braniteljske populacije. I naravno da je u zakonima koji su usvajani 92. i kasnije bilo predviđeno kao glavna podrška djeci, podrška u školovanju, podrška s besplatnim udžbenicima, podrška u učeničkim domovima. To je sve što predviđa i ovaj zakon. I to je jedino što predviđa za djecu. Jer zakon zapravo predviđa nešto za djecu žrtava samo do njihove navršene 26. godine starosti. I to su zastarjela rješenja. Riječ je o tome da je zakon usvojen gotovo 30 godina od početka Domovinskog rata i velik je broj djece ubijenih i nestalih koji su i podnijeli zahtjev
Do sada, koliko je nama poznato, među onima koji su nam javili za rješenja, nisu zaprimili odgovore na svoje zahtjeve. Možda u Ministarstvu hrvatskih branitelja isto traže primjeren odgovor na te zahtjeve. Samo ću vas podsjetiti na djecu koji su ostala bez jednog roditelja, bez oba roditelja, koji su više od 30 godina čekali na priznanje svoje patnje, i ovaj zakon im zapravo ne omogućava ista prava kao drugim osobama iz najbliže obitelji, i vidimo to kao veliki problem. Zakon dakle ne prepoznaje djecu i direktno isključuje djecu starije od 26 godina, čiji roditelji su ubijeni, nestali ili stradali u razdoblju od 17. kolovoza 90. do 30. lipnja 96. Šaljemo to kao zahtjev zakonodavcu i smatramo da je vrlo važno još u toku ove godine počet evaluaciju i Zakona o civilnim stradalnicima iz Domovinskog rata i Zakona o pravima žrtava seksualnog nasilja za vrijeme oružane agresije na Republiku Hrvatsku u Domovinskom ratu, kako bi se vidjelo na koji način bi se zakoni trebali izmijeniti i dopuniti. I konačno, ističemo i peti problem, to su odbijanje zahtjeva prema članku 5, koje je posebno problematično za zahtjeve osoba koji su u zbjegu napustile Republiku Hrvatsku u tijeku i nakon vojno-redarstvene operacije Oluja. Jer u članku 5 zakon nalaže kako ne mogu ostvariti prava pripadnici, pomagači ili suradnici neprijateljskih vojnih i paravojnih postrojbi koji su sudjelovali u oružanoj agresiji na Republiku Hrvatsku. Za nekoliko žrtava koje su stradale u tijeku i nakon vojno-redarstvene operacije Oluja, riječ je o ženskim osobama, stigla su negativna rješenja zbog toga što u upravi tvrde da su bili pripadnici, pomagači ili suradnici neprijateljskih vojnih i paravojnih postrojbi. Ja ne mogu reći jesu li supruzi žena možda i bili u nekim vojnim operacijama, međutim, je li to razlog da se žene prepoznaju kao pomagačice? Brojna su otvorena pitanja i mislimo da je vrlo važno ta pitanja razmotriti skupa sa predstavnicima Ministarstva hrvatskih branitelja, ali i svih onih koji u državnoj upravi rade sa žrtvama.